presuda u Brčkom, ubicama Edina Zečirovića 118 godina zatvora. Svan Halilović je dobio 36 godina zatvora, Nihad Hukić 32 godine i Suvad Djedović 30, dok je Samid Šabanović dobio 20 godina zatvora. Podsjetimo Imperial produkcija je došla u posjed informacija da je jedan od osumnjičenih diler narkotika. U osnovnom sudu distrikta Brčkobejha Svan Halilović, Samid Šabanović, Nihad Hukić i Suvad Djedović osuđeni su na ukupno 118 godina zatvora za otmicu i svire po ubistvo Edina Zećirovića iz Ratkovića kod Čelića, potvrđeno je za portal Avaza iz tužilaštva distrikta Brčkobejha. U presudi koje je danas izrečena Svan Halilović je dobio 36 godina zatvora, Nihad Hukić 32 godine i Suvad Djedović 30, dok je Samid Šabanović dobio 20 godina zatvora. Optužene je 17. novembra 2019. godine okupio Svan Halilović jer mu je, prema navodima optužnice, Zečirović dugovao 2000 maraka. Uspjeli su ga namamiti u automobil Peugeot 607 u vlasništvu Halilovića. Odmah su ga počeli udarati dok su se vozili od Brčkog prema mjestu Vučilovac, na obali rijeke Save. Na nasipu u Vučilovcu optuženi su nastavili tući Zečirovića, koristili su elektrošoker i kombinirke, kojim su mu otkinuli srednji prst. Monstruozni zločin su snimali, a na snimku se moglo vidjeti kako je Halilović urinirao pokrvavom tijelu Edina Zejčirovića. Pretučenog i polomljenog Zejčirovića oni su ostavili u kanalu pored nasipa, gdje se ubrzo utopio, a oni su se odvezli automobilom. Edinov nestanak porodica je prijavila 24. novembra 2019. godine, a njegovo tijelo je pronađeno 6. decembra iste godine u rejonu Vučilovca.